U hladnoj decembarskoj večeri, dok su pahulje lagano padale na kaldrmu starog grada Bugojna, Nedim Hadžić zastao je pred trošnom zgradom svog djetinjstva. Ruke su mu drhtale, ali ne od studeni. Nakon 8 godina odsustva, stajao je pred vratima iza kojih su živjeli ljudi koji su mu dali život, ali koji ga više ne bi prepoznali. U trenutku kada je pritisnuo zvono, misli su mu se vratile na onaj kobni dan kada je, kao 10-godišnjak, posljednji put vidio svoje roditelje, ne sluteći da će proći gotovo decenija prije ponovnog susreta. Vrata su se otvorila. Žena sjedih vlasi, pogrbljenih leđa i izboranog lica, pogledala ga je s nelagodom. Bilo je to lice njegove majke, lice koje se urezalo u njegove snove tokom svih tih godina razdvojenosti. Ali u njenim očima nije bilo prepoznavanja, te samo oprez prema nepoznatom mladiću koji stoji na pragu. Pogrešili ste stan, postoji još jedan stan gore iznad, možda kod njih trebate ići, rekla je majka, spremajući se zatvoriti vrata. U tom trenutku, iza Nedima se pojavio njegov brat koji je došao s njim. Majčine oči preletjele su s jednog na drugog, a onda se raširile u nevjerici. Njen pogled, isprva zbunjen, odjednom se ispunio spoznajom. Usne su joj zadrhtale dok je pokušavala izgovoriti njegovo ime. Nedim nije mogao izdržati težinu ovog trenutka. Okrenuo se, sišao niz stepenice i sjeo, dok su mu suze nekontrolisano tekle niz lice. Uskoro su ga roditelji opkolili, grlili, plakali s njim, pokušavajući nadoknaditi godine razdvojenosti u jednom zagrljaju. Ovo nije bila samo priča o povratku kući. Bila je to priča o dječaku kojeg je rat otjerao u svijet, priča o borbi, preživljavanju i konačnom povratku korijenima. Nedimovo djetinjstvo bilo je mirno i ispunjeno radošću sve do proljeća 1992. godine. Živio je s roditeljima i starijim bratom i sestrom u malom stanu u Bugojnu, gradu okruženom planinama središnje Bosne. Njegova najranija sjećanja bila su ispunjena mirisom majčinog bureka i zvukom očevog smijeha, dok su igrali šah na balkonu s pogledom na rijeku Vrbas. No, mir je iznenada prekinut kada su prve granate pogodile grad. Roditelji su, u očajničkom pokušaju da zaštite svoju djecu, odlučili poslati Nedima u rodno selo nedaleko od grada, vjerujući da će tamo biti sigurniji dok sukob ne prestane. Bit će to samo nekoliko sedmica, sine, rekao je otac, pogleda punog nade koja će ubrzo biti ugašena okrutnošću rata. Te nekoliko sedmica pretvorile su se u beskrajne mjesece, a zatim i godine. Iz sela je Nedim, zajedno s tetkom i njenom djecom, morao bježati dalje zbog napredovanja sukoba. Putovali su od grada do grada, ponekad spavajući u napuštenim školama, drugim puta u improvizovanim skloništima. Gladni, promrzli, uvijek u strahu. Najgore su bile noći, prisjeća se Nedim danas. Kada padne mrak, a ti ne znaš hoćeš li dočekati jutro. Kada si dijete, ne razumiješ zašto se sve to događa. Pitaš se samo gdje su mama i tata. Nakon mnogih mjeseci lutanja, Nedim je s grupom izbjeglica stigao do Splita. Upravo tamo je dobio vijest koja će promijeniti njegov život. Njegova sestra Amela, koja je već bila u Njemačkoj, odlučila je dovesti ga k sebi. Stiglo je pismo od Amele, rekla mu je tetka jednog jutra, pokušavajući prikriti suze. Uskoro ćeš putovati u Njemačku. Tamo ćeš biti siguran. Za 10-godišnjeg dječaka, putovanje u nepoznatu zemlju, bez roditelja, predstavljalo je novi izvor straha. Ali nije imao izbora. S malim koferom u kojem je bilo nekoliko komada odjeće i fotografija roditelja, Nedim je krenuo na put koji će ga zauvijek promijeniti. Njemačka je dočekala Nedima sivim nebom i jezikom koji nije razumio. Sestra Amela, koja je tada imala 20 godina, radila je po cijele dane kako bi osigurala krov nad glavom i hranu. Nedim je pošao u školu, gdje je prvi dan sjedio sam u posljednjoj klupi, ne razumijevajući ni riječ onoga što učiteljica govori. Prvi mjeseci u Njemačkoj bili su najteži u mom životu, pripovijeda Nedim. Noću bih plakao u jastuk da me sestra ne čuje. Želio sam samo vratiti se kući, zagrliti mamu i tatu, spavati u svom krevetu. Ali kuće više nije bilo. Iz rijetkih pisama koja su stizala saznao je da su roditelji morali napustiti stan u Bugojnu i sada žive kao izbjeglice u drugom dijelu Bosne. Njihova zgrada bila je pogođena granatom, a svi njihovi predmeti, uspomene, fotografije, sve je nestalo u trenu. Jedini kontakt održavali smo pismima, preko naših ljudi koji su išli tamo. U kontaktu nismo bili 2,5 godine.
Imao sam nadu da ćemo se kad tad vidjeti, govori Nedim tiho, prisjećajući se tih dana. Nedim je brzo shvatio da mora odrasti prije vremena. S 12 godina već je pomagao sestri radeći sitne poslove nakon škole, već dostavljao je novine, čistio snijeg ispred trgovina, pomagao susjedima u vrtu. Svaki pfenik stavljao je u malu limenu kutiju na kojoj je pisalo za povratak. U školi se postepeno prilagođavao. Naučio je njemački zapanjujućom brzinom, a uskoro su učitelji primijetili njegov talent za matematiku. Jedan od njih, gospodin Müller, posebno ga je uzeo pod svoje okrilje. Ti imaš dar, Nedim, govorio mu je. Ne smiješ ga protračiti. Obrazovanje je jedino što ti nitko ne može oduzeti. Riječi gospodina Müllera postale su Nedimov svjetionik u godinama koje su slijedile. Učio je više od drugih, ostajao u biblioteci do zatvaranja, upijao znanje kao suha zemlja kišu. Kada je napunio 15 godina, Nedim je dobio priliku za pripravništvo u lokalnoj proizvodnoj firmi. To je značilo da mora napustiti školu, ali je također značilo stalni prihod i priliku da nauči zanat. S teškim srcem, ali odlučan da uspije, prihvatio je ponudu. Sjećam se kako sam prvi dan stajao ispred velike fabrike, u odijelu koje mi je sestra kupila od svoje prve plaće u Njemačkoj. Bio je preveliko, ali sam se osjećao kao da mogu osvojiti svijet, prisjeća se s osmijehom. Rad u fabrici bio je naporan, ali Nedim nije odustajao. Ubrzo je postao poznat po svojoj predanosti i preciznosti. Šef ga je često hvalio, a stariji radnici, isprva skeptični prema mladom strancu, počeli su ga cijeniti i poštovati. Tokom svih tih godina, misli o roditeljima nikada nisu napuštale Nedimovo srce. Sa svakom zaradom, maleni fond za povratak rastao je sve više. Uspio je saznati da su se njegovi roditelji vratili u Bugojno nakon rata, u stan koji su nekako uspjeli obnoviti. Pisma koja su razmjenjivali postala su češća, ali hladne riječi na papiru nisu mogle zamijeniti zagrljaj. Na svoj 18. rođendan, Nedim je donio odluku, vrijeme je za povratak kući. Sestra Amela, koja se u međuvremenu udala za Nijemca i osnovala svoju porodicu, podržala ga je, iako sa strahom u srcu. Moraš znati, brate, da se sve promijenilo, upozorila ga je. Ti nisi više onaj dječak koji je otišao, a ni oni nisu isti roditelji koje pamtiš. Ali Nedim je bio odlučan. S ušteđevinom od 3 godine rada i srcem punim nade, kupio je kartu za Bosnu. Povratak u Bosnu bio je poput putovanja kroz vrijeme. Kroz prozor autobusa, Nedim je gledao krajolik koji je bio tako poznat, a opet tako stran. Zgrade izrešetane mecima, polja označena upozorenjima na mine, napuštene kuće bez krovova, sve to svjedočilo je o ratu koji je prošao, ali čije su posljedice i dalje bile svuda oko njih. Bugojno, nekada živahni gradić, dočekao ga je tišinom. Ulice su bile poluprazne, mnoge trgovine zatvorene. Ljudi su hodali pognutih glava, kao da još uvijek nose teret proteklih godina. Kada sam izašao iz autobusa, osjetio sam se kao stranac, kaže Nedim. Nije to više bio moj grad. Ili možda ja više nisam bio ono dijete koje je ovdje odraslo. Brata je našao na autobuskoj stanici, prema dogovoru iz posljednjeg pisma. Zagrlili su se 2 stranca povezana krvlju, ali razdvojena vremenom. Zajedno su se uputili prema roditeljskoj kući, šuteći većinu puta, jer riječi nisu mogle izraziti emocije koje su obojica osjećali. A onda, taj sudbonosni trenutak na pragu doma. Majka koja ne prepoznaje sina kojeg je rodila. Otac koji izlazi iz sobe, začuđeno gleda, a onda u jednom trenutku spoznaje i izgovara i Nedimke. Sine. Te večeri, u malom stanu u Bugojnu, vrijeme kao da je stalo. Roditelji su željeli znati sve, kako je preživio, kako izgleda njegov život u Njemačkoj, je li sretan. Nedim je pričao, ponekad zastajkujući da zadrži suze, ponekad se smijući dok je opisivao svoje prve dane u njemačkoj školi i borbu s jezikom. Najviše me boljelo što nisam bio uz vas kada vam je bilo najteže, rekao je Nedim roditeljima te noći. Što nisam mogao pomoći, zaštititi vas. Majka ga je uzela za ruke, ruke koje su sada bile ruke mladog muškarca, ne dječaka kojeg je pamtila. Ali mi smo preživjeli upravo zbog tebe, rekla je. Znali smo da si na sigurnom, da imaš budućnost. To nam je davalo snagu. Nedim je ostao u Bosni 2 mjeseca, pokušavajući nadoknaditi izgubljeno vrijeme.
Posjećivao je stara mjesta iz djetinjstva, od kojih su mnoga sada bila samo ruševine. Sreo je nekadašnje prijatelje, od kojih su neki postali stranci, a drugi su poginuli u ratu. Shvatio je da se ne može vratiti u prošlost. Rat je uzeo njegovo djetinjstvo, ali mu je također dao snagu i odlučnost koje mnogi njegovi vršnjaci nisu imali. Odlučio je vratiti se u Njemačku, ali ovog puta ne kao izbjeglica, već kao čovjek s ciljem. Kad smo se vraćali za Njemačku, briznuli smo u plač, prisjeća se Nedim. Znao sam da ostavljam dio svog srca u Bosni, ali također sam znao da tamo nemam budućnost. Po povratku u Njemačku, Nedim je s novom energijom nastavio svoj rad, napredovao je u firmi, pohađao večernju školu da bi dovršio obrazovanje, učio nove vještine. Svaki korak bio je promišljen, svaka odluka vodila ga je bliže cilju, stvoriti život na koji bi njegovi roditelji mogli biti ponosni. Trebalo mi je 20 godina da stanem na noge, kaže Nedim. Danas imam svoju kuću, 5 stanova. Mogao bih reći da živim bolje nego što sam ikada sanjao. Danas, 35-godišnji Nedim Hadžić, uspješan je poslovan čovjek koji živi u predgrađu Münchena. Oženjen je Njemicom turskog porijekla, s kojom ima 5 djece. Njegova najstarija kćerka upravo je upisala fakultet i prva generacija porodice Hadžić, koja će imati univerzitetsko obrazovanje. Nedim redovno posjećuje roditelje u Bosni, najmanje 2 puta godišnje. Financirao je obnovu njihovog stana, kupovinu automobila, plaća im zdravstveno osiguranje. Ali najvažnije, uspio je premostiti jaz koji je rat stvorio između njih. Moja djeca govore i bosanski i njemački, kaže ponosno. Želim da znaju odakle dolaze, da razumiju našu kulturu, našu historiju. Ali također želim da nikada ne dožive ono što sam ja doživio. Kada ga pitaju je li ikada razmišljao o trajnom povratku u Bosnu, Nedim se nasmiješi. Da hoće žena, ja bih se sada vratio u Bosnu, ali djeca su već navikla ovdje. Možda jednog dana, kada odem u penziju. Bosna će uvijek biti dom mog srca. Nedimova priča nije samo priča o ratu i razdvajanju, to je priča o otpornosti ljudskog duha, o sposobnosti da se iz pepela izgradi novi život. To je priča koja podsjeća da, čak i u najcrnjim trenucima, postoji nada da će doći dan kada će izgubljeni dječak ponovo stajati pred vratima svog doma. Svaki dan zahvaljujem Bogu što sam ponovo našao svoje roditelje, kaže Nedim, gledajući fotografiju na kojoj je sa svojom proširenom porodicom tokom posljednjeg ljetovanja u Bosni. Mnogi nisu imali tu sreću. Mnoge porodice zauvijek su ostale razdvojene. I dok sunce zalazi nad Münchenom, Nedim, nekadašnji izbjeglica, a sada uspješan čovjek, priprema večeru za svoju djecu, pričajući im priče o zemlji koju nikada nisu vidjeli, ali koja teče njihovim venama. U njegovom domu miješaju se mirisi njemačkih i bosanskih jela, zvuci pjesama iz obje kulture, smijeh djece koja ne znaju za rat. A svake večeri, prije spavanja, Nedim poljubi fotografiju svojih roditelja koja stoji pored njegovog kreveta, o most između prošlosti koju nije mogao promijeniti i budućnosti koju gradi, dan po dan. Život me naučio da ništa nije zauvijek izgubljeno, kaže Nedim, sa smiješkom koji otkriva mudrost stečenu kroz patnju i preživljavanje. Čak i kad misliš da je sve propalo, uvijek postoji put nazad kući, čak i ako taj dom više nije mjesto, već ljudi koje voliš. I tako, dječak koji je s 10 godina pobjegao iz ratom zahvaćene Bosne, a vratio se s 18 kao stranac svojim roditeljima, nastavio je graditi mostove između 2 svijeta, 2 kulture, 2 dijela svog života koja su nekada izgledala nepomirljivo razdvojena. Njegova priča podsjeća nas da čak i najdublje rane vremenom mogu zacijeliti, da se najčvršće veze ne mogu prekinuti ni ratom ni razdaljinom i da je dom, u svojoj suštini, tamo gdje nas prepoznaju ne po našem licu, već po našem srcu.